Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Iako ste navikli da emisiju Aktualno pratite iz studija Neon televizije, ovaj put je nešto drugačije. Danas se bavimo Kalesijom, odnosno dešavanjima u općinskom vijeću Kalesija. Stranka demokratske akcije nakon 26 godina vladavine u našoj općini sa svojim koalicionim partnerima otišla je u opoziciju. Iza govornice općinskog vijeća se svašta moglo čuti na toj 34. redovnoj sjednici, od vrijeđanja kolega, iščitavanja zakona, poslovnika, pa čak i ustava. Ipak najdalje je otišao vijećnik Narodne stranke Radom za boljitak, Zijad Suljkanović. Pogledajte šta se desilo na 34. redovnoj sjednici za govornicom općinskog vijeća. Možemo nastaviti. Evo, posle održanog sastanka kolegija općinskog vijeća na istom je donesen zaključak. Molim vas, samo zivo, samo moment. Molim vas, zivo. Dosta više i tvoje mirnoće i tvog temperamenta, karaktera. Ne gubi mi karakter i sve ne gubi, ugled kod ljudi, gubi sve, ali ovako neće baš ići. Moram da prvo kažem šta mislim, molim te predsjedavajući, moram da kažem šta mislim, neka građani čuju za ovu situaciju, nek me osude, nek me vješaju. Molim te, nemoj da pravim ovaj problem, molim te, saslušaj me dobro. Ako ima neko nešto protiv, nek dođe, nek mi kaže ovdje, cent od mene. Ja sam bio na Bukovici, prsa u prsa s četnicima, a ovi neki koji su bježali, oni sad će da rukovode ovdje i da me zove pamet. Tako neće moći. Zio, molim. Molim te za... nešto te služam. Prekini. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sačuvaj me Bože od prokletog šeitana. Nisam putovao po stranim zemljama kao neki, pa ne znam, ali sam posjećivao općine TK. Pitam se, da li je igdje čovjek čovjeku vuk više nego u općini Kalesija? Zaveži, slušaj dobro! Prekidam, Zije. No, prekidi Boga, ja ne prekidam. Zije, molim te, prekidam. Ne znam čemu i zašto ovolika mržnja, zavidnost, ljubomora, netrpeljivost između ljudi, muslimana, bošnjaka, molim vas. Gospodo, ja prekidam. Ja ništa vrijedno toga. Pitam se, predsjedavajući, pitam se da li postoji iskrena namjera da se ovim ratnim stanjem popravi, odnosno poboljša situacija u Kalesiji i olakša život građana. Ja mislim da ne. Ovo je želja jednoga, propagiranje sile i dokazivanje ljudima da je novac moć, da novac čini nemoguće stvari i da u novac treba vjerovati. Samo je Bog svemogući, u njega treba vjerovati. Ko neće da sluša, marš napolje, tek čuje narod. U njega treba vjerovati, on ne kažnjava, samo opominje i upozorava, ali oprašta. Nadam se da će nekima dati sabura kroz opomenu i iskušenje. Pa imam pravo da pričam o ovome jer sam bio aktivan učesnik u jednom pokušaju smjene predsjedavajućeg glasavanju nepovjerenja načelnika. Bio, ali kada su zato postojali opravdani razlozi i iskrene namjere, kada je bilo vremena da se stanje u Kalesiji pokrene na bolje, da bi se aktivirali projekti i da bi građani osjetili boljitak takve akcije. Žao mi je što nije uspjelo tada. Sada ovakva situacija, ove situacije ne bi bilo. Sada je namjera toliko iskrena da niko ne zna lično u tom trenutku ništa nije tražio. Neka me neko ubijedi da je sada vrijeme dobro za tako nešto. Neka iznese bar jedan argument da bi ja posumnjao i vjerovao u te promjene mišljenja. Toga nema. Neko pokazuje moć kroz novac, kupovinom papaka koji misle isto kao ja, samo radi drugačije. U tom trenutku kada smo svi saglasni da se stanje u Kalesiji pokrenulo sa mrtve tačke, da su aktivirani neki projekti i to mogu reći ubrzano za ovo vrijeme u ovoj izbornoj godini sa Ismetom Mešćem na čelu kao ovlaštene osobe od strane načelnika, ponovo to nekome smeta i hoće da ospori i uspori rad i prosperitet gospodina Mešića i organa uprave. Je li tako, doktore Muhamede, jesmo bili saglasni na prošloj i preprošloj ostalim sjednicama kako je počeo boljitak da se dešava u Kalesiji sa gospodinom Ismetom Mešćem? Sad odjednom treba da ga usporavamo i osporavamo. Samo zato da bi on ili neki imali više prostora za ostvarivanje svojih ličnih interesa, a kroz predstojeće izbore. Narod treba da zna to sve. Allah zna, ali ne zaboravite da i narod zna.
Ja možda na računu imam 5000 maraka, neko 500, neko 5 miliona ili neko 50. To nije bogatstvo. Bogatstvo je možda u 500.000 blagoslova u mom srcu i duši od strane građana kojima sam pomagao kroz razne vidove pomoći. Od stipendiranja učenika preko jednokratnih pomoći, higijensko-prehrambenih paketa, plaćanja markica zdravstvenog osiguranja itd. itd. A sve u ime Allaha, a zbog stanja i potrebe tih osoba. Možda nisam dobio ni blagoslov ni zahvalu od nekih takvih osoba. Je li tako, Kadira? Šta ti misliš, Amire? Ali i ne očekujem. Vrlina i dužnost muslimana i čovjeka uopšte je da pomaže familiju, komšije i sve druge ljude u nevolji ako je u mogućnosti. Na kraju krajeva da pomogne svim živim bićima, makar one i životinje bile. Ja se za tako i ponašam. Samo će nas ovako djelo, seno, smiješ se ko neka, ona, da ne kažem, ona drljica jedna fina, u crvenom. Nema problema. Samo će nas ovakva djela čuvati od džehenemske vatre, seno. Ovi postupci, odnosno namjera da se smijeni predsjedavajući općinskog vijeća, nema nikakve potrebe, niti veze sa zdravom pameću. Samo izazivaju, građani čujte, izazivaju i produbljuju mržnju između Bošnjaka, što to nije uopšte dobro. Muhameda Alića sam zaista cijenio, uvažavao i onda kada nije podržavao stav da se smijeni predsjedavajući i načelnik, i onda kada nije podržavao većinu u vijeću svim odlukama, mislio sam, Bože ja dobrog muslimana, karakternog mi čovjeka i čovjeka sa ličnim stavom. Cijeneći sve to, bilo mi je drago kada je imenovan za predsjednika Međlisa islamske zajednice, ljudi moji, ali izgleda da položaj i funkcija udaraju u glavu žešće nego čekić. Pa se onda sve mijenja. Skidam kap Muhamedu na zvanju i znanju i zvanja, ali je sada pokazao svoje pravo lice, stavajući se na jednu od strana, gdje ni u kom slučaju kao predsjednik Međlisa islamske zajednice nije trebao, nije smio, pogotovo da prihvata kandidaturu za nekakvog eventualnog predsjedavajućeg općinskog vijeća, odnosno funkcije, što ne bi trebalo da se miješa islamska zajednica i to sa politikom. Koliko je dobar musliman, dobar vjernik, kakvog karaktera je, i da je možda i onda bio, samo tada nije bilo nikakve ponude i potražnje. Aferim vjerniče. Dakle, klub vijećnika Narodne stranke Britak neće podržati ovu odluku samo zato što produbljuje krizu i jaz između ljudi i pogoršava stanje u Kalesiji, te što predsjedavajući uopšte ne može promijeniti stanje u Kalesiji. A sve drugo što je u interesu građana, pa i odluku o obavljanju funkcija predsjedavajućeg općinskog vijeća na volonterskoj osnovi, kao i odluku o visini naknade za taj rad, hoće čak korak dalje i da se usaglasi iznos naknade za rad zamjenika predsjedavajućeg, koja evo gotovo čitav mandat nije beknula za govornicom, a da građani znaju za taj nerad i neaktivnost, dobila je oko 16.000 maraka više od svakog vijećnika. Molim vas građani, to radi vas pričam, da čujete, nije vrijeme sukoba, nije vrijeme rata u Kalesiji. Hvala. Muhamed Osmanović, Poslovnička. Iako je Esad Čanić rekao da je sjednica općinskog vijeća prekinuta, nova većina je istu nastavila, a nakon nastavka smijenili su tadašnjeg predsjedavajućeg općinskog vijeća Esada Čanića, koji dolazi iz stranke Za Bosnu i Hercegovinu, a na njegovo mjesto imenovan je Muhamed Alić iz stranke Demokratske aktivnosti. Ovo je jedan scenarij onih koji izgleda neće da shvate šta je demokratija i na koji način se provodi ovaj demokratija. Apsolutno
prekidanje sjednice od strane predsjedavajućeg općinskog vijeća nije po poslovniku o radu općinskog vijeća. To hoću da kažem, da znaju i građani općine Kalesije, mi koji smo ostali u vijećnici i predstavnici medija. Tri su samo uvjeta kad predsjedavajući može da prekine sjednicu vijeća. Broj jedan je ako nema kvoruma. Kvorum postoji, znači nema po tom osnovu mogućnosti da prekine sjednicu. Broj dva je ako se ne usvoji dnevni red. Do dnevnog reda nismo ni došli. Znači i taj uslov nije ispunjen. I broj tri je ako ne može da održi red u ovoj vijećnici, a ja mislim da i do sad je bilo ovakvih presedana da vijećnik izađe, trebalo ga pustiti, ne kaže ovo što imao reći. I ja predlažem, znači s obzirom da imamo zamjenika predsjedavajućeg općinskog vijeća, da sjednica nije prekinuta po poslovniku, da nastavimo dalje. Da se prekine današnja 34. redovna sjednica općinskog vijeća? Nema. Protiv? Konstatujem da je sa 14 glasova usvojen zaključak da se današnja sjednica općinskog vijeća ne prekida. Znači da nastavljamo sa daljnom sjednicom općinskog vijeća. Nova većina koja je izabrala Alića na ovu funkciju istom je čestitala, a naravno to je uradio i načelnik po ovlaštenju Ismet Mešić. U ime općinskog načelnika gospodina Nedžada Džapića, u ime pomoćnika načelnika ovdje prisutnih općinskog pravobranioca i u svoje lično ime želim da čestitam novo izabranom predsjedavajućem općinskog vijeća gospodina Muhamedu Aliću i ujedno očekujem da ćemo ostvariti dobru saradnju u realizaciji programa općinskog načelnika kao što smo i do sad imali od ovog vijeća. Hvala. Zahvaljujem se na iskazanom povjerenju. Nadam se da će ovo općinsko vijeće u narednom periodu biti za dobrobit naše lokalne zajednice, a ujedno pozivam i ostale vijećnike da pomognemo općinskom načelniku u realizaciji planiranih projekata, pa evo i novih projekata eventualno koji se pojave od sljedeće sjednice općinskog vijeća. Ja sada toliko i pozivam vas da nastavimo da radimo. Hvala. Da načelnik nije iskreno mislio kada je uputio čestitku, govori sazivanje 5. vanredne sjednice općinskog vijeća na njegov zahtjev, na kojoj je tražio preispitivanje svih odluka sa 34. redovne sjednice općinskog vijeća. Te vam moram reći ovom prilikom da sam se našao u jako nezgodnoj situaciji, posebno zbog različitog tumačenja, zavisi iz koje političkog subjekta neko dolazi, onda različito tumači i rezultate posljednje sjednice. Nadamo se da će onakva sjednica biti iza nas, a da će naredne sjednice imati samo demokratsko ozračje koje nama ovdje pripada i koje treba da njeguje. Obzirom da nisam općinski načelnik i znate, nisu me birali građani, nego to radim po ovlaštenju općinskog načelnika, te imajući u vidu da su se u proteklom periodu različito postupalo povodom primjera jednog te istog pitanja, navešću jedan primjer. Vi znate da se za govornicom općinskog vijeća čak prijeteći i krivičnim prijavama tražilo da se pripreme odgovarajuće odluke. Kada smo to ispred kabineta pripremili i dostavili na razmatranje općinskom vijeću, na nju se kasnije potpuno drugačije gledalo. I imao sam samo ovaj primjer u uvodu svog obraćanja istaći da bi stvari koje ću u nastavku obraćanja bile dosta jasnije svim vijećnicima. Vodeći se načelom pravne države i načela vladavine prava, principom međusobnog uvažavanja i saradnje i našom zajedničkom odgovornošću za funkcioniranje lokalne samouprave, dana 1.4.2016. godine iskoristio sam zakonsko ovlaštenje
te sam podnio zahtjev za preispitivanje svih odluka i akata koji su doneseni od strane Opskog vijeća sa 34. redovne sjednice Opskog vijeća održane dana 31.3.2016. godine. Naime, svi smo svjedoci razvoja događaja na sjednici održane 31.3.2016. godine, te svjesni činjenice da je predsjedavajući Opskog vijeća nakon nereda koji su se desili procijenio da nije moguće održati red na sjednici u skladu sa članom 82 stav 2 Poslovnika o radu Opskog vijeća, donio odluku o prekidu sjednice. Odluku o nastavku sjednice predsjedavajući nije donio, niti je u skladu sa članom 26 stav 1 Poslovnika o radu ovlastio zamjenicu predsjedavajućeg da može umjesto njega nastaviti sa sjednicom. I pored navedenog, bez ovlaštenja predsjedavajućeg Opskog vijeća, zanemarujući i isticanje sekretara Opskog vijeća da nisu ispunjeni uslovi za nastavak sjednice, sjednicu je nastavila voditi zamjenica predsjedavajućeg, time kršeći odredbe Poslovnika o radu Opskog vijeća. Bez ovlaštenja zamjenica predsjedavajućeg je zajedno sa ostalih 13 vijećnika donijela niz vrlo značajnih odluka od kojih u mnogome ovisi i dalje funkcioniranje lokalne samouprave. Zbog same težine i značaja donesenih odluka dana 31.3.2016. godine smatrao sam da bi bilo svrsishodno, podhitno, razriješiti i otkloniti sve dileme o formalno-pravnoj ispravnosti i validnosti navedenih odluka. Zbog čega sam zajedno sa svojim kolegama koji mi pomažu u mom radu, a nakon mojih ličnih konsultacija sa advokatima i drugim pravnicima, od kojih su neki i sudije kantonalnih sudova, odlučio sam pokrenuti preispitivanje odluka. Da bi uopće odluke mogle biti preispitivane od strane drugih nadležnih organa, potrebno je u skladu sa članom 20 stav 1 Zakona o principima lokalne samouprave u roku od 3 dana pokrenuti preispitivanje navedenih odluka od strane općinskog vijeća. Ne ulazim u to kakav će ishod preispitivanja odluka donesenih 31.3.2016. godine biti na današnjoj sjednici općinskog vijeća, ali ukoliko vijeće snagom najmanje 14 ruku potvrdi formalnu pravnu ispravnost navedenih odluka, zanemarujući pritome po mom mišljenju prekršene odredbe Poslovnika o radu Opskog vijeća, ja ću zajedno sa svojim timom u roku od 15 dana razmotriti mogućnost pokretanja postupka preispitivanja odluka Opskog vijeća od strane drugog nadležnog organa. To je zakonsko pravo i obaveza općinskog načelnika. Zaista se nadam da neću biti primoran da pokrećem takve postupke i apelujem na sve vijećnike da danas, u skladu sa svojom savjesti, odluče da li su odluke za koje se traži preispitivanje donesene u skladu sa svim potrebnim procedurama za njihovo donošenje. Jer ne moramo biti pravnici da bi protumačili prekršeni član 26 stav 1 Poslovnika o radu. Citiram, zamjenik predsjedavajućeg općinskog vijeća ima pravo i obavezu da pomaže u radu predsjedavajućeg općinskog vijeća i po njegovom ovlaštenju obavlja određene poslove iz njegovog djelokruga. Ovo ističem jer se plašim svih eventualnih posljedica koje mogu da proisteknu iz činjenice poništavanja gore navedenih odluka od strane drugog nadležnog organa za 2, 3 ili 5 mjeseci nakon što se određene stvari neće moći više popraviti i nakon što Opsko vijeće Kalesija na temelju poništenih odluka eventualno nanese štetu kako pojedincima tako i lokalnoj zajednici u cjelini koju će neko svakako morati nadoknaditi. A prilično je jasno da odluke kao takve neće moći opstati i da će biti poništene od strane nadležnog organa ukoliko se pokrene procedura. Sve ove odluke Opskog vijeća može već na narednoj redovnoj sjednici Opskog vijeća donijeti u skladu sa svim predviđenim procedurama po statutu općine Kalesija i poslovniku o radu Opskog vijeća za njihovo donošenje i naravno tada ih niko neće osporavati. I pored zahtjeva načelnika po ovlaštenju Ismeta Mešća da sazove petu vanrednu sjednicu općinskog vijeća, nova većina je sve odluke potvrdila koje je donijela na 34. redovnoj sjednici, tako da je bespotrebno sazvana peta vanredna sjednica općinskog vijeća koju će platiti građani općine Kalesija. Dajem na izjašnjavanje odluku o potvrđivanju odluka i drugih akata općinskog vijeća Kalesija
na sjednici održane 31.3.2016. godine. Ko je za? Protiv? Uzdržani. Zahvaljujem, zaključujem. Konstatujem da je naprijed navedena odluka usvojena sa 14 glasova za, 10 glasova protiv i 3 uzdržana glasa. No, da se vratimo 34. redovnoj sjednici općinskog vijeća Kalesija, na kojoj nova većina nije prihvatila izvještaj o radu Doma zdravlja i Centra za socijalni rad Kalesija, ali ni izvještaj o radu načelnika Nedžada Džafića, za koji su rekli da je sraman. Malo je nezgodno govoriti o ovom izvještaju o radu općinskog načelnika, jer smo u ovom izvještajnom periodu imali i imamo praktično 3 općinska načelnika koja su pokušavala nešto uraditi i realizovati. Znači, imali smo vršioca dužnosti, jedno vremenski period imali smo načelnika izabranog na prijevremenim izborima i imamo radnike organa upravne po ovlaštenju općinskog načelnika. Ne bi puno govorio, znači po svakom od njih mogao bi reći dosta toga, s obzirom da se radi o naslovine izvješća o radu općinskog načelnika, normalno da se odnosi na ovog načelnika koji je trenutno na bolovanju i da je on odgovoran za ovaj izvještaj. Ja ću samo ono što sam do sad nabrajao, iz programa koji smo mi usvojili, program rada općinskog načelnika za 2015. godinu, koji je usvojilo ovo općinsko vijeće, da bi normalno kvalitetno raspravljali, taj program rada uporedimo sa izvještajem o radu i onda ćemo naći da tu ima čitav niz nerealizovanih projekata koji su bili predviđeni programom. Krenut ću od projekta kanalizacije, prostorno-planske dokumentacije, adaptacije objekata po mjesnim zajednicama, vodovoda po mjesnim zajednicama, vodovod Babajići, Kundakovići, sportska dvorana, zgrada vodovoda i kanalizacije, hidrogeološka ispitivanja pitke vode, zatim imamo uređenje komunalne infrastrukture i infrastrukture u užem središtu grada i naravno i oni izdaci sprovođena mjera o zaštiti od prirodnih i drugih nesreća nisu realizovani u potpunosti ovim programom. Elaborirati se zaista može mnogo dugo. Smatram da je sramotan izvještaj koji stane na nepune 2 stranice. Vidite, ovo je jedan, ovo je druga stranica izvještaja o radu načelnika. Koliko god ja želio da shvatim načelnika u prethodnom periodu, želim kao jedan od njih koji je ranije bio u većini da kažem da sam i ja razočaran izvještajem o radu općinskog načelnika i vjerujte, ne samo zato što ovdje malo piše, nego zato što stvarno nisu urađeni poslovi ni izbliza onako kako su planirani program. Ja neću dolazim u to jesu li tu prevladale objektivne ili subjektivne okolnosti, ali ovoga puta se vidi, mislim da niko ne treba da zamjeri nikome zato što ne može za ovakav izvještaj da podigne ruku. Ja ću početi s jednom rečenicom i mislim da sam u pravu 1000%, da nije bilo Ismeta Mešića u ovom periodu kao osobe koji je vlasti općinski načelnik da neke stvari pokuša kao čovjek koji je radio u službi za infrastrukturu, ovdje ne bi bilo ništa. Ovo bi bila jedna informacija o upravnom rješavanju upravnih postupaka u općini Kalesija koju smo imali prije, čini mi se, 2-3 sjednice na dnevnom redu. Tu informaciju moram evo još jednom pomenuti. Molim vas, evo, neko mi reče, ti si dio većine, jesam i bit ću. Ali bit ću uvijek opozicija neradu. I uvijek ću iznijeti ovdje moje mišljenje za nešto što ne valja i eventualno predložiti
nešto što smatram da bi trebalo uraditi. Nikad nisam kritikovao samo da bi iznosio kritike, nego imam i prijedlog za neke stvari koje možda treba poboljšati. Zaključujem raspravu i dajem na izjašnjavanje. Zaključak, usvaja se izvještaj o radu općinskog načelnika za 2015. godinu. Ko je za? Nema. Protiv? Uzdržani? Prvi. Konstatujem da nije usvojen izveštaj o radu općinskog načelnika za 2015. godinu. Nakon što je na zahtjev načelnika sazvana peta vanredna sjednica na kojoj su potvrđene sve odluke sa redovne sjednice, novi predsjedavajući Muhamed Alić je sazvao šestu vanrednu sjednicu na kojoj su smijenjeni upravni i nadzorni odbori javnih preduzeća u Kalesiji. Smanjena plaća načelniku Kalesije Nedžadu Džafiću i njegovom savjetniku Suadu Hasanoviću. Smijenjeni su i nadzorni i upravni odbori u preduzećima čiji su izvještaji ranije usvojeni. Mi smo mišljenja dakle da se nisu stekli uvjeti za održavanje vanredne sjednice, jer imamo jasan poslovnik o radu općinskog vijeća gdje su u članu 64 stav 4 kaže, citiram, vanredna sjednica se održava u izuzetnim slučajevima opasnosti po javnu sigurnost i sigurnost građana širih razmjera od dva elementarnih nepogoda i sličnim vanrednim okolnostima kad to odluči općinsko vijeće, na što se ovo vijeće sada po meni pozvalo. Sazivanje sjednice općinskog vijeća Kalesija. Prvo, po meni, ova grupa od 9 vijećnika navodno navedenih nije ispravna. Znači, po meni, ovo je krivično djelo i vjerovatno ćemo uputiti organima koji treba da ispitaju ove potpise. Ko hoće da pogleda, tekzumira, da vidi da su potpisi na nekoliko mjesta isti. Znači, odmah djelujete krivično, znači, falsifikovanje potpisa je krivično djelo. Znači, ova sjednica i po tom pitanju se nije mogla zakazati. Sljedeće, kolegi općinskog vijeća smo imali dan prije samo nego što će se uputiti poziv za vanrednu sjednicu, na kojoj smo, znači, dogovorili dnevni red i gdje smo rekli da na redovnu sjednicu koja će biti 28. Ide tačka dnevnog reda, znači, usaglašavanje plaća. Znači, apsolutno za nekoliko dana to ne bi bilo. Zapravo, načelnik je nju predložio prije dvije sjednice, međutim, ova ista nova većina od, moram reći ja, 14 rukica, to je namjerno obstruirala da bi sada nešto glumila ovdje. Gospodine predsjedavajući općinskog vijeća, sazivajući današnju šestu po redu vanrednu sjednicu općinskog vijeća, vi ste jednim potezom prekršili skoro isti broj propisa, odnosno jedan manji od rednog broja navedene sjednice. Zakazujući današnju sjednicu općinskog vijeća, vi ste prekršili sljedeće zakone i propise. Poslovnik o radu općinskog vijeća, Zakon o principima lokalne samouprave, Zakon o javnim ustanovama, Zakon o zdravstvenoj zaštiti, Zakon o ministarskim vladinim i drugim imenovanjima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Aferim, predsjedavajući. Na početku bih imao par pitanja za mog uvaženog kolegu doktora nauka Muhameda Alića. Prvo, zbog čega je ova sjednica tako hitnog karaktera? Navedite bar jedan razlog. Drugo, u samim sazivanjem ove sjednice moj kolega uvaženi profesor doktor Muhamed Alić prekršio je poslovnik o radu. Po meni ova sjednica jedna čista, da se tako izrazim, lakrdija. Po meni je nelegalna i nije bilo potrebe za ovim. Prije neki dan smo predsjedavajući, jel tako, imali kolegi općinskog vijeća gdje smo lijepo dogovorili i konsenzusom donijeli jednoglasnu odluku da ova prva tačka dnevnog reda da ide u redovnu proceduru.
Mi dok smo imali većinu, mi smo ovu tačku dnevnog reda na 34. redovnoj sjednici bili predložili i vi ste iskinuli. Ne znam zbog čega sada ide hitno karaktera. Doktor Osmanović, tako smo se bili dogovorili, ali eto. Što se tiče poslovnika u radu općinskog vijeća, član 64 stav 4, vanredna sjednica se održava izuzetno u slučajima, pod 1, opasnosti po javnu sigurnost i sigurnost građana širih razmjera. Znači, zamolio bi predsjedavajuća općinskog vijeća da mi odgovori čime je ugrožena ta naša nacionalna sigurnost građana općine Kalesije da bi sazvao ovu sjednicu. Jesu to naša javna preduzeća i naši upravni nadzorni odbori nacionalna sigurnost, prijetnja po nacionalnu sigurnost građana općine Kalesije? Stvarno se nisam mislio javljati, ali nakon ovih moralnih pridika ove interesne manjine, da je tako nazovem sad, sa 13 rukica, moram reći par stvari. Ovdje je pomenuto niz finih stvarčica i nadam se da će pojedini vijećnici iz prethodnih diskusija nešto i naučiti o poslovniku rada općinskog vijeća u općini. Jer eto, neki nisu znali koje su nadležnosti općinskog vijeća, koje je općinskog načelnika, a neki to i sad ne znaju. Ja ću se vratiti na dnevni red i na pokušaj da odgovorim pojedinim kolegama zbog čega hitno. Poštovani građani općine Kalesija, vama se obraćam posebno, želim da vam poručim da mi hoćemo da spasimo Kalesiju. I ako Bog da, mi ćemo je spasiti. Poštovani građani općine Kalesija, što god danas nije u skladu sa zakonom i u skladu s poslovnikom, u skladu sa Ustavom države Bosne i Hercegovine Federacije i Tuzlanskog kantona, ja sam spreman da me strijeljaju. Ne da krivično odgovaram, nego da me strijeljaju. Ljudi kad gube, iz zaslanku se hvataju. Ovo je taj način te manjine da pokušava naći i pogrešnim tumačenjem određenih stavki u poslovniku i zakonu da predstave kako je to nešto nezakonito. Većina pod demokratskim principima donosi odluke. To je činjenica. Druga stvar, ovdje se vrlo često crpio stav, član 64 stav 4 poslovnika o radu općinskog vijeća. Ja ću samo da napomenem, da apostrofiram u tom četvrtom stavu određene stvari. Evo, citiram taj stav 4. Vanredna sjednica se održava izuzetno u slučajima opasnosti po javnu sigurnost i sigurnost građana širih razmjera, elementarnih nepogoda, epidemija i sličnim vanrednim okolnostima i u drugim slučajevima kad to odluči općinsko vijeće. Upravo ste imali odluku zaključkom da je to općinsko vijeće odlučilo da danas ide redovna sjednica. Bili ste svjedoci da je bilo većina, da je vanredna sjednica. Prema predloženom dnevnom redu, danas na sjednici općinskog vijeća predloženo je donošenje niz nezakonitih odluka koje ako se donesu danas mogu da izazovu nesagledive posljedice kako za lokalnu zajednicu tako i za općinske vijećnike koji danas budu glasali za ovakve odluke. Jel, danas je cilj nekome ovdje da pokaže snagu, da pokaže mišiće da se danas u Kalesiji može sve promijeniti. Ispalo je da Kalesiji sve ove prethodne godine nikad ništa nije valjalo, a da će od današnje historijske sjednice nešto krenuti naprijed. Ja bih volio da je tako. Međutim, ono o čemu ja želim samo da kažem, da većina od 14 vijećnika koja se danas, slobodno mogu reći, ponosi što je većina, samo 6 vijećnika nije bilo u većini uz načelnika. To su vijećnici, znači SDP-a 5 vijećnika i jedan vijećnik iz ove Bolje Kalesije. Apsolutno sam bio ubijeđen da treba sazvati vanrednu sjednicu iz razloga zato što sam ubijeđen ovdje već 20 godina da ovdje vlada epidemija. I znači, po epidemiji ovdje ja sam došao na vanrednu sjednicu i potpisao sam. Epidemija, gospodo, koju ste vi
posebno vi koji ste u većini do sada bili, vi zovete većina, ja sam ovdje vijećnik koji pripada ljudima drugog mišljenja, a ne smatram se nikakvom ni većinom, ni manjinom. Ja sam vijećnik i svi vi koji ste povukli mulja, koji ste povukli mulja od ovih zadnjih 20 godina, ovdje pričate Rasimo Merović stoji iza ovog. Ne stoji ovdje iza mene Rasimo Merović. Rasimo Merović je bio isti koji i vi i gori od vas, možda. Znate? Znači, te priče meni niko nek ne servira. Ovdje ja, znači, hoću samo da kažem jednu stvar. Načelniče, okreni se prema realnoj strani i pomozi nam da istiramo šeitana iz ove zgrade i sa naše opštine. Šeitan je inače u zadnje vrijeme aktuelan, i a vi, gospodo vijećnici, pokušajte malo da gledate realnost, pokušajte malo da se okrenemo u budućnosti, da nam ljudi dole ne psuju mater svima ovdje. Ovdje se radi samo o predizbornoj kampanji, znači. Što je naši mediji su na portalima iskoristili priliku da često pišu i pljuju stranku demokratske akcije i većinu u ovom vijeću. S obzirom da i dalje smatram da je ova sjednica nelegalno, nezakonito sazvana, da sve ove odluke su za mene nezakonite i neregularne, iz tog razloga ja i neću diskutovati o ovoj odluci. Znači, ovoj odluci ću da diskutujem, ako Bog da, 28. u četvrtak, kada bude predložio načelnik kao ovlašteni predlagač, i tada ćemo da diskutujemo. A ovdje praviti sprdnju, moram reći sprdnju, ne ono što da nekako biram riječ, jel? Baš sprdnja. Ovdje se spominje općinski načelnik, institucija ljudi općinskog načelnika, pa ovo je sramota, ovo je jedan... Kome pada na pamet da toliko vrijeđa nečiju inteligenciju? Ja zaista ne shvatam. Općinski načelnik koeficijent 3, savjetnik općinskog načelnika 2, općinski pravobranilac i tako dalje i tako dalje. Mislim, apsurd nad apsurdima. Ovo samo u Kalesiji može biti i neka se neki od vijećnika ne ljute kad nas na federalnoj televiziji prozivaju oni seljaci, ne seljaci, mi smo, evo, moram nastavljati, mi ovdje smo životinje. Mi smo ovdje životinje. Predlažem ipak da dobro razmislite i da se ova odluka, kako ste sad predložili, usvoji. Ja bih zamolio, znači radi se o dignitetu i pozicije načelnika i institucije vijeća, i da zaista ovo ne shvatite i posmatrate tamo načelnika Nedžada koji je bolestan. Može se desiti svakom da bude bolestan, ali ova odluka treba da ima jednu konstantu, jednu ozbiljnost. Mislim da je ovdje malo pretjerano. Ja bih zamolio pravobranioca, pošto je bio predsjednik komisije koja je pripremala onu odluku koju sam ja predložio za prošlu sjednicu vijeća, da izađe i da kaže ovdje čime se komisija rukovodila kad je određivala koeficijente u dijelu tabele koja se odnosi na izabrane zvaničnike. A čime se rukovodila u dijelu tabele koja se odnosi na državne službenike i namještenike. Ja mislim da bi to dobro, u dobroj mjeri doprinijelo da malo razmislimo ipak o donošenju ovakve odluke. Odmah da kažem, moje mišljenje, što se tiče koeficijenata izabranih zvaničnika koji su predloženi današnjoj odluci, odmah kažem, moje mišljenje, oni su zakoniti. Znači, to je apsolutno zakonita odredba. Zakon je rekao, znači, što se tiče tih koeficijenata, oni ne smiju ići iznad federalnog nivoa. Kako su federalni zakon predviđeni, znači, iznad tih federalnih koeficijenata ne smiju ići, a znači, dole se mogu spustiti. Ni sa ovim odlukama koje su donesene na 6. vanrednoj sjednici nije se složio načelnik po ovlaštenju Ismet Mešić, pa je sazvao novu sjednicu, opet vanrednu, 7. po redu, na kojoj od vijećnika tražio da se preispitaju donešene odluke. No većina nije posustala, odluke su potvrđene, a za četvrtak je sazvana 35. redovna sjednica Općinskog vijeća Kalesija. Zbog toga što svi ovdje prisutni nemaju ovog zahtjeva koji sam uputio prema Općinskom vijeću, ja ću ga pročitati. Općinsko vijeće Kalesija. Na osnovu člana 20 stav 1 zakona o principima lokalne samouprave, službene novine Federacije Bosne i Hercegovine broj 49/06 i člana 58 statuta općine Kalesija, službeni glasnik općine Kalesija broj 10/07, 7/08,
10/11, 3/12 i 6/13, opštinski načelnik dana 21.4.2016. godine podnosi zahtjev za preispitivanje odluka opštinskog vijeća Kalesija donesenih na 6. vanrednoj sjednici održanoj dana 18.4.2016. godine. Poštovani, u svojstvu ovlaštenog lica, a u skladu sa gore navedenim zakonom i statutom općine Kalesija, tražim da općinsko vijeće Kalesija preispita odluke koje su donesene na 6. vanrednoj sjednici općinskog vijeća Kalesija održanoj dana 18.4.2016. godine i to 1.1. Odluke o plaćama i naknadama izabranih dužnosnika i uposlenika organa za upravu općine Kalesija. 1.2. Odluke o imenovanju privremenog upravnog odbora javne ustanove Centar za socijalni rad Kalesija. 1.3. Odluke o imenovanju privremenog upravnog odbora javne ustanove Bosanski kulturni centar Alija Izetbegović Kalesija. 1.4. Odluke o imenovanju privremenog upravnog odbora javne ustanove Gradska biblioteka Kalesija. 1.5. Odluke o imenovanju privremenog upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Kalesija. 1.6. Odluke o davanju prethodne saglasnosti o razrješenju i imenovanju privremenog nadzornog odbora javnog preduzeća Vodovod kanalizacija Kalesija. I 1.7. Odluke o davanju prethodne saglasnosti o razrješenju i imenovanju privremenog nadzornog odbora javnog preduzeća Veterinarska stanica Kalesija. Obrazloženje. U svojstvu ovlaštenog lica u ostavljenom roku od 3 dana od dana donošenja gore navedenih odluka tražim da općinsko vijeće Kalesija preispita sve gore navedene odluke jer smatram da iste nisu donesene u skladu sa zakonom o ustanovama. Službeni list Republike Bosne i Hercegovine broj 6/92, 8/93 i 13/94. Zakonom o platama i naknadama u organima vlasti Federacije Bosne i Hercegovine. Službene novine Federacije Bosne i Hercegovine broj 45/10 i 111/12. Zakonom o zdravstvenoj zaštiti službene novine Federacije BiH broj 46/10 i 75/13. Zakonom o ministarskim, vladinim i drugim imenovanjima službene novine Federacije Bosne i Hercegovine broj 12/03, 34/03 i 65/13. Kao i odlukom o utvrđivanju standarda, kriterija i postupka imenovanja na pozicije u reguliranim organima općine Kalesija, službeni glasnik općine Kalesija broj 9/56 i 3/16, te zakona o javnim preduzećima i zakona o privrednim društvima. Naime, na sjednici općinskog vijeća Kalesija koja je održana 18.4.2016. godine, općinsko vijeće je po mom mišljenju i mišljenju određenog broja općinskih vijećnika preuzelo određene nadležnosti načelnika koje su propisane gore pomenutim zakonima. Donošenjem gore navedenih odluka smatram da su prekršene sljedeći zakoni i odluke. Član 25 stav 2 Zakona o ustanovama. Službeni list Republike Bosne i Hercegovine broj 6/92, 8/93 i 13/94. Član 64 stav 8 Zakona o zdravstvenoj zaštiti službene novine Federacije BiH broj 46/10 i 75/13. Član 2.16 i član 18 stav 1 Zakona o ministarskim, vladinim i drugim imenovanjima službene novine Federacije BiH broj 12/03, 34/03 i 65/13. Član 15 odluke o utvrđivanju standarda, kriterija i postupka imenovanja na pozicije u reguliranim organima općine Kalesija. Službeni glasnik općine Kalesija broj 9/15 i 3/16. Odredbe Zakona o javnim preduzećima i Zakona o privrednim društvima. Zbog navedenog izražavam sumnju u zakonitost gore navedenih odluka, zbog čega tražim njihovo pojedinačno preispitivanje od strane općinskog vijeća Kalesija. Zahtijevam da me u skladu sa članom 20 stav 2 Zakona o principima lokalne samouprave službene novine Federacije Bosne i Hercegovine broj 49/06 u roku od 30 dana obavijestite o ishodu preispitivanja gore navedenih eventualno nezakonitih odluka do kada se te odluke ne smiju izvršiti u cilju eventualno preduzimanja daljih radnji iz nadležnosti općinskog načelnika po ovlaštenju općinskog načelnika ispred mješća. Kao što ste vidjeli u obrazloženju
nisam dao sumnje koje sam imao kod donošenja odluke o plaćama i naknadama izabranih dužnosnika i uposlenika organa za upravu općine Kalesija. I želim vas samo podsjetiti da je ovu odluku zaista nužno još jednom razmotriti i analizirati da li je ona u skladu sa pozitivnim zakonima. Podsjetit ću vas samo i imam osjećaj da je prilikom donošenja ove odluke predlagač u dijelu koeficijenata koji se odnosi na izabrane zvaničnike rukovodio se tom situacijom da je naš opštinski načelnik na bolovanju. Tom prilikom su iznešene i kvalifikacije da se radi o neradu. Znači, za čovjeka koji je na bolovanju ne možemo reći da ne radi, nego je na bolovanju. Vi znate da za vrijeme rada svaki uposlenik i izabrani zvaničnik prima plaću. Za vrijeme bolovanja prima naknadu plaće u skladu sa propisima o zdravstvenoj zaštiti. Stoga općinsko vijeće ne može utvrđivati plaću uposlenika pa i načelnika općine ovisno od toga da li on dolazi na posao ili je na bolovanju. Da li je općinski načelnik Neđa Đafić doista bolestan, što se ovdje postavlja kao pitanje, znaju njegov ljekar i odgovarajuće komisije te nadležni u Zavodu za zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona. Mislim da se određivanjem onakvih koeficijenata uvodi jedna pravna nesigurnost. Mislim da je to loša poruka za buduće načelnike, za kandidate za načelnika. Također loša poruka za oni ljudi koji ga okružuju, to su savjetnici. Vi znate da je praksa da načelnik može sebi da uzme savjetnika. Kakva je to poruka ako oni znaju da će imati koeficijent 2? Dalje, koeficijent načelnika je u rangu koeficijenta namještenika, odnosno početnog stručnog saradnika. Cijenim da ovo nije dobro odvagano i da smo se ovdje stvarno rukovodili sasvim nekim drugim aspektima, a nismo vodili računa o tome da je to prije svega izabrani zvaničnik, legalno izabran na izborima, da ima legitimitet svog izbornog tijela, te da je to vrlo jedan odgovoran, kompleksan posao, mora da rukovodi svim službama ovdje, a to se ovom prilikom izgleda sve zaboravilo. Pored ovoga, cijenim i da ostale odluke navedene u mom zahtjevu treba preispitati pojedinačno im izjašnjavanjem u istim, pa smatram da su veoma značajne samim tim što ste za njihovo donošenje sazvali vanrednu sjednicu. I na kraju, smatram da je nelogično izjašnjavati se u paketu za ove odluke, nego je potrebno o svakoj pojedinačnoj odluci da će se općinsko vijeće izjasni. Vi na kraju odlučite po vašem nahođenju i savjesti, a moje je zakonsko pravo i obaveza da stavim ovaj zahtjev na preispitivanje. Hvala vam. Bio je ovo kratak rezime dešavanja posljednjih sedmica kada je u pitanju općina Kalesija. Vašoj pažnji svakako preporučujemo da i dalje ostanete uz Neon televiziju. Vama je ovo sasvim sigurno dešavanje na općinskim vijećima jako zanimljivo, a vijećnicima koji zasjedaju jako profitabilno, jer svaku sjednicu će uredno naplatiti. Umjesto standardne i klasične odjave, poslušajte obraćanje vijećnika Fikreta Sultanovića, koji je održao jednu lekciju kolegama vijećnicima, a građani imaju jedinu priliku da glasaju za, uzdržan ili protiv, ali tek na izborima u oktobru. Doviđenja i do gledanja. Ja sam bio član upravnog odbora UKC-a, ponosim se time. Smijela me ova vlada koju ja jako uvažavam. Mislim da je ovo najsposobnija vlada, da je gospodin Bego Gutić jedan najsposobniji ljudi, bez obzira što koliko je mislio i bez obzira što je mene smijenio na takav način, ja ga 100% mogu dokazati da je nelegalan, ja ga nisam tužio, nisam napravio žalbu. Tužili su ga drugi i tu već ima skoro 2,5 godine, ni žalba ni tužba još nije riješena. Znači, upravni odbor UKC-a imenuje, kako se imenuje, ima način smjene. Smjena je samo u jednom uslovu, u dva uslova, kad član podnese ostavku ili kad skupština TK odbije izvještaj. Nama skupština pohvalila izvještaj, za 2 godine mog rada u upravnom odboru ni jednog radnika nismo primili. Zabranili prijem radnika, definisali probleme, uboli sve ključne tačke gdje je
problem finansiranja. Gospodin Hazim Ranić bio predsjednik upravnog odbora Fonda za zdravstvo, odnosno direktor, i sve smo definisali na koji način da domovi zdravlja jedan dio svog kolača popusti, da UKC, znači da ne pričam stručno, broj medicinskog ili nemedicinskog osoblja je takav da je to neko na primjer, da je to po svjetskim standardima 3 puta više nego što je dozvoljeno. I na takav način UKC funkcionira. Mi smo, možete provjeriti, sam diplomiran ekonomista, takav saziv bio ljudi da smo napravili jedno malo čudo u UKC-u. Naravno, vlada nas smijenila, samo niti obrazloženje, ni jedna rečenica. Smjena, postavili druge VD-ove, vršio se dužnosti i to funkcioniše. Ne znam da su sad, a ja izabran na mandat od 4 godine proveo to što sam proveo. Znači, da li je to bilo po zakonu? I opet ću, hoću kazati, znači vlast koja dolazi postavlja svoj ljudi, ja sam bio tad u SBB-u, smijenili su nas i doveli su miljenike SDA i ja to podržavam. Znači nelegalno sam smijenjen, a podržavam. Ovdje sam bio zamjenik načelnika općine, gospodin Nestor Čanac je svjedok da smo iz budžeta isplatili sve troškove, sve troškove. Zašto sad općina funkcioniše? Nema dugova, nema ratnih potraživanja, nema problema, budžet likvidan, budžet u suficitu. Na uštrb plata radnika, ja, zamjenik načelnika općine, donio sam odluku da se svima u konovima kojima su oduzeta vozila, procjene, izvrši po PS-u, nadokladili. I naravno, 8 plata, 10 plata se nama kasnilo, došao novi načelnik, dao nam minimalac i ja što sam trebao dobiti 8 plata, dobio to u jednoj plati i svi ostali radnici. I opet sve po zakonu. Znači, ali naravno, to je novi načelnik, nije se sjetio da kaže po 4 rate minimalca ovim stalnim radnicima, a 4 rate men kao budućem načelniku, nek ide po minimalcu, nego pik nama, ono zaostalo, sve po minimalcu, a sve puna plata. I to sve bilo po zakonu, niko nije pravio žalbu ni tužbu, niti tko dobio na sudu. Reformska agenda, ja nisam član, ja nisam potpisao nikakav ugovor, ni sa onom prošlom većinom, ni sa ovom, i u svim većinama sam glasao za 95% odluka. I ovoj većini neću podržati neke stvari koje budu, znači, koje budu lakrdija, znači lakrdija koja bude, sigurno da neću podržati i da ću prvi kazati da je to lakrdija, neću, a lakrdija bi bila kada bi ova nova vijećnička većina kad smijenila ove direktore i na mjestima tamo gdje rade djeca vijećnika ili supruge ove prošle većine postavila djecu iz svoje većine. E to bi bila lakrdija. I ja za to ne bi glasao. I toga se vi bojite. Neće se to desiti. Znači da ponovim. Lakrdija bi bila, nemojte se bojati. Ja pripadam ovo, ja sam 14 ruka vam, svi smo 14 ruka. Kogod misli da ćemo mi nekoga otpustiti s posla, vara se. Mi želimo prekinuti ovo nasilje kad je u pitanju prijem javne ustanove, javna preduzeća, državna preduzeća. Reformska agenda, čovjek koji vodi vladu federacije, čovjek koji je bio biznismen, čudo, ovako poput našeg gospodina Đafića, i koji, ja kad dođe privrednik na mjesto političara, ja podržavam, iako neki ljudi misle da ja pričam šuplju priču, da se malo posmijavaju, ali nema veze, ja to ne padam na takve fore. Čovjek je donio reformsku agendu, vlada federacije rekla decidno, koji ne zna, pročitajte, zabrana prijema radnika, javna preduzeća, državne institucije i ostalo da nabrajam. Pogledajte u Kalesi šta se desilo. Znači šta se desilo i kako to ide i kako bi to išlo u daljem periodu. To mora stati. Privreda to ne može više iznijeti. Ja sam tekstilac, ja kao direktor imam osnovnicu 970 maraka, dojste pa je provjerite. Moja radnica ima 370 maraka, dojste pa to provjerite. Ne može više. Ne može više zato što ste vi nagmilali, zato što treba prvo izmiriti plate budžetskim korisnicima, a kad prije da isplati sve plate, kad prije mi idu poljoprivrednicima, to je pitanje vremena. Vidite jednu stvar gdje mi pravimo lakrdiju, ti većina koja ima na višim nivoima. Ako budžetski radnici dobivaju plaće redovno, po jednom mjesecu, po drugom mjesecu, pa treći mjesec, a poljoprivrednici ne dobivaju svoje, i oni svoje plaće, to njima prijeme, ali to njima plaće, ne dobivaju po 2 godine. Pa nemojte tako da radimo. Ajmo kazati, neko oni dobiju 6 mjeseci, ali 7. nema plaće budžetskim korisnicima, dok i oni koji imaju sva prava iz budžeta, po bilo kojom osnovu, ni oni ne dobiju. Ajmo tako da pravimo koncert i onda ćete vidjeti da nema lakrdije, da bi to bilo, da bi to napravilo jedno zadovoljstvo. Možemo misliti da je jedno zadovoljstvo u narodu
koliko Fetko u jednom reče, kantonalni poslanik, kaže dobro narod, voli narod, diže vlast, sve dobro, nije tako, treba doći među narod, treba doći među poljoprivrednike, treba doći u preduzeća koja imaju po 400-500 maraka, koja rade, isplaćuju doprinose, za razliku od neke drugi koji masovno rade po Kalesi, ne plaćaju doprinose, ne plaćaju PDV. Evo ja ću malo pametovati pa kazati, mi u Kalesi kad bismo primili 20 inspektora i postavili im 20 objekata, oni bi nama donijeli u budžet 1 000 000 maraka. Mi u Kalesi imamo privrednika koji danas pazari 10 000, ne plati i marke PDV-a. Znači 10 000 trebalo bi 1700 PDV-a da bude, da ne pričamo koliko bi bilo trebalo za osiguranje radnika, koliko ostalo, i mi to svi gledamo. Zašto gledamo? Ja ću, danas nemam hrabrosti, sljedeći put sigurno, jedno 5 imena spomenuti, 5 velike imena u Kalesi koji, bez obzira koji na vlasti, njihove prodance rade, njihov biznis rade, njima nema kontrole, kod njih dođete u tefter se upisuje koliko ti je dao, nema računa, ali zato oni vozaju džipove, zato što imaju po 5 stanova, zato imaju nekretnine na moru i tako dalje. A mi to gledamo, gleda to i općinski načelnik. Može općinski načelnik kazati, jer mi danas dobro vidi, stane da li je 5 mušterija dobilo fiskalni račun. Ide mi ovdje vidio u prodavnicu da li je on izdao fiskalni račun. Nećemo to doraditi. Nećemo, nije nam to interesantno. Zašto? Zato što oni u predizbornoj kampanji dođu dadnu 5 000 maraka i on je kupio za čitav svoj period i tako to funkcioniše. O tome trebamo pričati. A ne ovdje, ova 14 većina, ja ih ne smatram opasno, vidim tamo neke ljude, vidim Galiba Sovtića, šta on traži od koga? Šta ja sve gubim, zašto sam u većini? Evo Zija da ne kaže, jer sam prije 10 mjeseci rekao, pripadam, dajem vam riječ do kraja mandata. Samo riješite jednu stvar. Krenite sa uzurpacijama. Krenite sa rješavanjem uzurpacija. 10 mjeseci prstom nije mrdnuto. Ja nisam s vama. Ne podržavam to bezakonje. Svaki dan u Dunji, ja neću pričati o Kalesi, pričam mojim mještanima, o mojim Donjim Rejincima. Ponovit ću ono što su mi zabranili bilo da kažem. Skupit ću dobrovoljice koji će krenut da opomenu ljude koji su uzurpirali zemlju našu, gdje trebamo graditi igrališta i neke druge stvari. Pa ćemo te ljude opomenuti. Pa ako to ne opali, uzijet ćemo na način pa ćemo i porište ograde i vratit ćemo im tamo dokle su krenuli na polaznu tačku. Ako budemo prekršili zakon, ja sam prvi, prijavljujem se da odgovaram po svim dijelima koji taj zakon sam kršio. Zašto? Zato što neko drugi koji je zadužen da to radi neće. A on neće da radi zato što mu je to familija, zato što je uzeo novac, zato što je uvezao, zato što dugoročno kaže moj će mandat brzo proći, neka to, i tako to ide. Tako to ide. A iz Donjih Rajinaca je pola ovog vijeća. Zakljeli su se bili da će to raditi. Znači da nema ovdje, kako neko kaže, prodate ili ne prodate stoke, stoka je u štalama. I pohvalit ću jednu misao sektara vijeća koje čije mišljenje uvijek uvažavam, bez obzira što politički možda nismo uvijek, on politički mora biti neobojen. Jednom rečenicom je rekao, kad je Mujo ili mnogi drugi koji su prije tražili pobijanje odluka, pa negodovali, pa tražili tumačenje sektara, on je uvijek našao ili zakon to ili ono što kaže praksa. Vijeće, sve što vijeće donese je zakonito. Sve što vijeće donese je zakonito. Ako nije zakonito, vi napravite tužbu i nemojte se bojati. Evo ja privatam ovdje za govornicu. Ako predsjedavajući vijeća bude nelegalno smijenjen, ja ću platiti svu naknadu, neće vijeće platiti, neće budžet vaš biti oštećen, ali vam tvrdim 1% i u narednih 5 godina, i ako bude bila podnesena tužba sudu, neće doći na ročište. 3. godina kako je upravni odbor UKC-a smijenjen, gospodin Sinagić je doktor nauka, dekan na fakultetu, pa još nije jedno ročište održano. A trebate se pitati vi koji tako decidno tumačite zakon, šta ako ovi novi radnici koji su trebali imati više plaće, a vi ste im zakinuli, pa sad tuži, pa krenu sa tužbama i dobiju na sudu, a legalno treba dobiti, onaj, ko će taj novac nadoknaditi? Ko je kriv za takve promašaje, takve propuste? Ko je kriv za to? Znači, ko je kriv?
Nisam ja sigurno. Hvala vam. Evo, zahvaljujem.